Lijepa planina, lijepa rijeka i lijepa zemlja nose sudbinu lijepe žene. U što god se obukla, sklad njezina tijela uvijek mami pogled. Lijepa je siromašna i bogata. Lijepa je onda kada je mlada ili kada stari. Lijepa je kada se smije, kada je zabrinuta ili kada plače. Tragedija lijepih planina, lijepih rijeka, lijepih zemalja i lijepih žena je u njihovoj ljepoti. Njihove korake slijede neželjeni tragači. Žalosno je kada ružno odlučuje o sudbini lijepoga. Tužno je kada se sudbina planine, sudbina rijeke, zemlje ili žene nađe u nečistim mislima strasnih moćnika. Prije ili kasnije, uvijek iz niskih pobuda, prizemnici neupućeni u tajnu ljepote razore ljepotu ženama, zemljama, rijekama i planinama. Rodila sam se davne 1069. godine. Otac mi je Borna, a majka Dobrila. Upoznali su se slučajno u jednoj pećini na vrhu planine, kada je padala jaka kiša. Zaljubili su se na prvi pogled, zavoljeli i ubrzo se oženili. Na putu za koricom boljega kruha spustili su se u podnožje planine, u rajski vrt uz malo izvorsko jezero zeleno nebeske boje. Planina mojih roditelja zove se Dinara, a rijeka uz koju su savili gnjezdo je Cetina. Napravili su skromnu kućicu blizu izvora Cetine i ogradili je dvorištem. Svom novom domu dali su ime Vrh Rika. Ja sam njihovo treće od 5 djece. Kako sam rasla, sve više sam otkrivala ljepotu moje Vrh Rike. Djetinjstvo kao iz bajke bilo mi je srećom ispunjeno. Pjevala sam ljubavne pjesme, čuvala sam braću i sestre, igrali smo se zajedno kod ovaca. Moje ime je Diva. Ja ću vas voditi kroz povijest moga kraja. Život je na lijepom vrhu rijeke Cetine kratko vremena bio lijep. Kada se život uhodao, kada se napravila crkva i groblje oko nje, kada je zemlja počela rađati svoje plodove, kada se selo napunilo dječjim plačem, kada su torovi bili puni blaga, kada su mlinice danonoćno mljele žito, kada se pjesma razlijegala s jednog kraja na drugi, kada je život bio lijep kao u bajci, došli su ružni, koji su počeli ubijati ono lijepo. Ružni su nosili u ruci sablju i buzdovan. Krvavim rukama nemilosrdno su ubijali lijepo. Nedugo nakon što se moja obitelj doselila uz Vrh Rike, uz našu kuću doselili su se i očevi, rođaci, kumovi, došao je i kumov prijatelj. Naše je selo svakim danom postajalo sve veće. Mladići i djevojke čim bi stasali, sklapali su brakove i sve više je ljudi bilo u našem kraju.
Upoznali smo svećenike koji su prolazili kroz naše selo. Oni su s vremena na vrijeme dolazili i u našu kuću. Bili su to redovnici Svetog Benedikta. Kod nas su spavali, učili su nas osnovne molitvice, a nedjeljom bi slavili misu za cijelo selo. Preko tjedna su redovnici podučavali djecu pisanju, matematici, astronomiji. Broj stanovnika u selu se povećao. Zbog toga smo morali izabrati starješinu sela, kojega smo poslije nazvali župan. Ime našeg župana je Gastika. Bio je to dobar, pošten, pametan i radišan čovjek. Majka mu je bila nemira, a oca se ne sjećam. Svi smo voljeli našeg župana Gastiku. Župan Gastika je veoma zaslužan za gradnju crkve u našem selu, za koju je, kao zavjet za zdravlje svoje obitelji, sam dao veliki dio svog imanja. Ubrzo je podignuta crkva koju smo nazvali Sveti Spas. Oko crkve smo napravili i groblje u koje smo sahranjivali pokojnike prema našim tradicionalnim običajima. Iznad grobova postavljali smo velike kamene stečke na kojima smo urezivali križeve i pletere za trajan spomen. Često smo dolazili na grobove pokojnika pomoliti se. Sjećam se jedne djevojke čiji je zaručnik poginuo u lovu. Nakon zaručnikove smrti zavjetovala se da će do smrti ostati djevojka. Posvetila se pomaganju siromašnjima u selu. Razumjela se u liječenje pa je postala i naš liječnik. Ime joj je bilo Cvita. Prozvali smo je časnom sestrom naše zajednice. Ona je svaki dan dolazila na grob svog zaručnika. Tu se molila i pustila bi koju suzu. Cvita je imala udvarača, ali se nije htjela udavati. Posvetila se Bogu i ljudima. Naše je selo veoma zahvalno. Jednog toplog poslijepodneva po selu se pronio glas kako su nekog čovjeka iz susjednog sela napali razbojnici. Slične strašne priče postajale su učestale. U mirni seoski život uvukao se nemir. Nedugo zatim susjedno selo je opljačkano. Sve kuće u njemu su spaljene, a ljudi mučeni i ubijani. Oci benediktinci nisu više mogli dolaziti u naše selo jer su putovi postali nesigurni. Neko smo vrijeme živjeli bez svećenika, ali ubrzo su se pojavili svećenici glagoljaši. Oni su nastavili brigu oko crkve Svetoga Spasa. Posjećivali su bolesnike i predvodili naše molitvene susrete. Život uz izvor Cetine stoljećima je bio poput života u bajci, a onda su se nad naše selo počeli nadvijati oblaci straha. Preko Dinare na području Uništa Turci su uljetali u naše selo i pljačkali ga. Odvodili su naše djevojke, palili kuće, krali stoku. I dječake su nam odvodili u janjičare. Bili su to teški dani za naše selo na vrhu Rike. Osjećali smo smrtni strah pred zlim turskim osvajačima. Iznenadni upadi Turaka na vrh Rike stvarali su veliku paniku i strah u narodu. Fratri su prije misa u crkvi Svetoga Spasa određivali stražare koje bi poslali da nadomak sela čuvaju stražu i prate kud se kreću turski konji. Oni bi pratili kretanje Turaka i o opasnosti bi na vrijeme upozorili da se narod može sakriti i pobjeći od turske sablje. Jedne nedjelje Turci su nadmudrili stražare. Okrenuli su potkove konjima, pa je trag potkova upućivao da Turci odlaze natrag u Bosnu. Nadmudreni i priprosti stražari prvi su postali žrtve turske lukave prijevare. Mučki su sasječeni, a duše su im predane Ocu Nebeskom. Nakon toga su Turci došli pred crkvu Svetog Spasa, na ulazna vrata postavili konje, vjernicima zapričili izlaz i učinili strašan pokolj. Prema predaji, uz odrasle žene i djecu, među ubijenima bilo je 50 napovjeđenih djevojaka. Nitko nije preživio. Tražili smo pomoć od Knina i Klisa, ali su se oglušili na naše pozive. Morali smo se sami brinuti za svoju budućnost. Život na vrhu Rike bio je nepodnošljiv. Seoske starješine uz odobravanje svećenika zaključili su da moramo bježati i naći utočište negdje drugdje. U rano ljetno jutro, prije nego je preko Dinare granulo sunce, pokupili smo sve što smo mogli ponijeti i krenuli prema jugu.
Prešli smo polje i na sjevernom podnožju planine Svilaje vidjeli smo obećavajuću liticu. Seoske starješine odlučile su da se tu zaustavimo i na vrhu stijene izgradimo utvrdu. Radovi na izgradnji utvrde odmah su počeli i za kratko je vrijeme bila gotova. Utvrdu nam je pomogao napraviti gospodar Donjih krajeva i herceg Splitski, Hrvoje Vukčić Hrvatinić. Dali smo joj ime Prozor jer se nalazi na mjestu odakle se dobro vidi cijelo područje odakle su napadali Turci. Napokon smo odahnuli. U Prozoru smo bili dobro zaštićeni od Turaka. Pod tvrđavom smo gradili kuće i stvarali novo mjesto stanovanja. Starješine sela su odlučili da sačuvamo ime svog prvotnog mjesta. Eto, zato se i danas naše mjesto podno Prozora zove Vrlika, iako više nismo na vrhu Rike. Nisu svi žitelji s vrha Rike ostali uz tvrđavu Prozor. Najveći dio njih je nastavio bježati dalje. Sklonili su se na sigurno, na otok Oliv u Zadarskom arhipelagu. Njih je vodio pop glagoljaš Juraj Cetinjanin. Sa sobom su s vrha Rike ponijeli križ koji se i danas štuje na Olivu kao sveti relikvi. Bilo je to 1476. godine. Nedugo nakon dolaska u utvrdu Prozor u naš su se mirni život umiješale velike i nemirne sile. S južne strane Mlečani, sa sjeverne Turci, a mi između dvije vatre. Jedne večeri došlo nam je mletačko izaslanstvo koje je tražilo da im dozvolimo ulazak u tvrđavu. A zauzvrat će nas oni braniti od Turaka. Nismo imali izbora. Pustili smo ih u našu utvrdu, u naš Prozor. Hranili smo ih, oblačili, kovali im oružje. A oni su nam neprestano govorili kako smo sigurni dok su oni tu. Ali sigurnost je bila varljiva. Godine 1715. datuma se ne sjećam, Turci su došli podno tvrđave. Naši branitelji skupa s Mlečanima sklonili su se u tvrđavu i odatle se branili. Ali netko je krišom otvorio vrata i tako omogućio Turcima da uđu u tvrđavu. Izvršen je strašan pokolj. Oko 400 naših branitelja ubijeno je od turske sablje, a Mlečanima, koji su bili u utvrdi, ni dlaka s glave nije pala. Strašna je i tajnovita povijest Vrlike. Nikada nećemo potpuno doznati tko je otvorio vrata i zašto su one strašne 1715. godine u utvrdi Prozor ubijeni samo hrvatski branitelji. Očevici pripovjedaju da je krv s tvrđave Prozor poput potoka tekla prema polju, a jauk i zapomaganje razlijegali se na sve strane. Nakon oslobođenja od Turaka, u Vrlički kraj vratila se sloboda i mir. Vratila se ljepota planina, rijeka, zemlje i žitelja. Vratila se ljepota mira. Turci su u svom prvom naletu opljačkali, oskvrnuli i devastirali crkvu Svetog Spasa. Mletački providur Alvise Močenigo 1699. godine Visovačkim fratrima odobrava popraviti crkvu, jer je bila u starodnevnom posjedu samostana Visovca. U spomenutom dokumentu providur naređuje zapovjedniku Vrlike Pavišiću da ne dopusti da oni grčkog obreda ometaju radove. Burne događaje oko crkve Svetog Spasa opisali su mnogi ovdašnji svjedoci. Tako Mio Kotaraš, župnik Kijeva, u svom dnevniku iz 1895. piše kako Vrličani svake godine od pamtivijeka dolaze Svetom Spasu u Cetinu i tu imaju blagoslov polja i misu. Međutim, Rišćani koji su uokolo crkve pokapali svoje pokojne u već postojeće starohrvatske grobove, zamećali bi bune i tucidbe toga dana jer im je trn u oku ta hrvatska svetinja. Fra Lujo Marun, otac hrvatske arheologije, istraživao je crkvu i groblje oko crkve Svetog Spasa. Jednom prilikom su ga mještani napali kamenjem. Da nije imao konja, jedva bi izvukao živu glavu. Sveti Spas u Cetini svjedoči da su Hrvati protjerani s tog područja, u strahu od Turaka, ali se nikada Vrličani ne mogu odreći te svoje svetinje, jer tamo im počivaju kosti predaka.
Franjevci s Visovca redovito su dolazili u naše mjesto, s njima smo u selu bili jako bliski. Osjećali smo s kolikom ljubavlju i žrtvom dijele našu svakodnevnicu. Mi smo ih uvijek lijepo primali. Spavali su po našim kućama, a nedjeljom i blagdanima okupljali smo se u našoj trošnoj crkvici u sredini Vrhrike. Vrlika je polako rasla u sretnim danima. Organizirali smo se kao velika obitelj. Okolna sela, kao i Vrlika, vrvljali su životom. U planinama su se čuli pastiri kako pjevaju kod svojih stada. Četvrtkom bi se sastajali na pazaru u Vrlici gdje bi se trgovalo stokom i alatima, a nedjeljom smo molili Božji blagoslov. Pazarni susreti četvrtkom i oni nedjeljni bili su veseli. Svatko bi na sebe obukao svečanu narodnu nošnju, te u kolu i pjesmi veselju ne bi bilo kraja. U tim susretima momci su zamirali djevojke. Djevojke bi prislonjene uz majku kriomice gledale koji ih mladić gleda. Uz pjesmu i kolo nikom se nije išlo kući, te bi se ostajalo do sumraka. Sjećam se jednog mladića ispod Osoja, kada je došao u Vrliku na pazar u narodnoj nošnji. Nakon što je zapjevao nekoliko pjesama sa svojim društvom, izašao je ispred svih i rekao da želi biti fratar i da će uvijek Vrliku nositi u svom srcu. Kad su to čule vrličke djevojke, nisu mogle zaustaviti suzu na oku. Taj mladić bio je lijep, jake građe i pametan, pa su ga mnoge majke vrebale za zeta. Mladić se zvao Filip iz Podosoja. Filip Grabić-Grabovac iz sela Podosoje napisao je molbu i otišao u Franjevačko sjemenište. Nakon što je postao svećenik, otišao je u Mletke s vrličkim vojnicima, koji su u Mlecima bili u Duždovoj plaćenoj vojničkoj službi. Filip je kritizirao Vrličane koji su se u dalekom svijetu stidjeli svojih vrličkih nošnji. Poticao ih je da se nikada ne odriču svoga roda i običaja, te da u sebi uvijek gaje duh rodoljublja. Iz Mletaka je Filip svojoj Vrlici poslao čudotvornu oltarnu sliku Gospe Ružarice. Fra Filip je napisao puno stranica. Njegovo srce bilo je ispunjeno profinjenim smislom i osjećajem za pjesmu, te željom i odlučnošću da u pjesmi kaže sve po istini. U dalekoj tuđini, Fra Filipove misli su bile ljubav prema domovini i rodnom kraju. Gotovo svakom đaku poznat je Fra Filipov stih, kojim ocrtava odnos mletačke vlasti prema našim ljudima. Kad kralj hoće da kog shrve, tad Hrvata meće prve, a dobitak kad se dili, tad pitaju di ste bili. Mlečani, budući da nisu znali hrvatski jezik, ove i slične riječi ne bi možda ni otkrili da Fra Filipa i njegovo pisanje nisu prijavili neki Sinjani. Fra Filip je uhićen i utamničen, a knjige su mu spaljene na lomači u Sinju. Tako je sin Vrhričkog kraja skončao u tamnici, daleko od svoje rodne kuće. Njegove kosti i danas počivaju u samostanu na otočiću Santo Spirito, blizu Venecije. Sve što ste čuli o Fra Filipu istina je. I ja to znam i nikada neću zaboraviti. Svaki put kad prolazim ispred crkve Gospe Ružarice u Vrlici i kad vidim njegov kip pored crkve, pomolim se za Fra Filipovu dušu. Ovaj čovjek bio je hrabar, u njemu prepoznajem dobrog fratra i iskrenog rodoljuba. Čitajući njegove stihove, duša mi se zanese ljepotom i tugom. Njegove riječi pogađaju u srce. I zato pročitat ću samo jedan njegov stih. Da bi Hrvati skladni bili, neb ovako žalost bili. Reko da bi sklad imali, svim bi svitom ti vladali. Godine 1898. u središtu Vrlike, na mjestu nekoć trošne crkvice, sagrađena je crkva Gospe od Ružarija, koja dominira gradskim trgom. U crkvi se nalazi prelijepi mramorni oltar s Gospinom slikom, a sa strane su kipovi Svetog Petra i Svetog Pavla. U svakom naletu rata, od davnih vremena pa do naših dana, crkva je pretrpjela udarce mrzitelja svetinja. No,
Svaki put je iznova obnovljena požrtvovnošću, trudom i marom Vrličana. Od svih tih stradanja ovdje ćemo spomenuti ono zadnje, iz 1991. godine. Naime, tijekom Domovinskog rata crkva je devastirana grafitima, inventar je uništen, glavni križ i kipovi svetaca slomljeni i oskvrnuti. I danas su vidljivi ostaci srbočetničkog iskazivanja bijesa na ovoj svetinji. Iako je Vrlika prepoznatljiva po ljubaznim stanovnicima, mirnom načinu života i skladu ljudi i prirode, danas je ona nadaleko poznata po narodnim nošnjama, kao i čuvarima Kristova groba. Stara je to tradicija koja se s koljena na koljeno vjerno prenosi. Još uvijek se dobro sjećam priča iz djetinjstva kada su nam stariji u ljetnim večerima pričali o vilama koje igraju kolo na našoj česmi. Nama djeci to je bilo posebno zanimljivo. Upijali smo svaku riječ, pretvarali bi se u uho dok bi slušali takve priče i događaje. Zato sam poželjela posjetiti našu staru česmu. Tu sam susrela Milana Begovića kako sjedi, zagledan u izvor bistre vode. U sebi kao da nešto govori. Potom mu je pogled kružio po šumi, pa opet na česmu i tako u nedogled. Baš me zanimalo što li u sebi snuje. Poslije sam otkrila da je upravo tu nastao njegov preljepi libreto Eros onoga svijeta. Begovićev Ero postigao je slavu uz pomoć drugog genija Dalmatinske Zagore, Jakova Gotovca, koji je Begovićeve riječi upleo u predivnu glazbu naših krajeva. Što na nebu sja visoko, mjesec je ili sivi sokol. I danas ova pjesma diljem svijeta pronosi ljepotu moje domovine. Razdoblje Prvoga i Drugog svjetskog rata u Vrlici i njezinim stanovnicima ostavilo je teške ožiljke. Posebno je okrutan bio Drugi svjetski rat, u kojem je na raznim frontama, ali i u obiteljskim domovima poginula 651 osoba. Gotovo da nije bilo kuće koja nije oplakivala svoje najmilije. U vrijeme totalitarnog komunističkog režima, Vrlika je uspjela sačuvati svoje vjerske i kulturne običaje. A onda su pobunjeni Srbi, potpomognuti Jugoslavenskom narodnom armijom, na ceste stavili barikade i oružjem se digli protiv vlastite zemlje. Vrličani su pred nadmoćnim neprijateljem bili primorani otići u progonstvo. Nakon nekoliko godina straha, balvani su ponovno otklonjeni s naših cesta i oluja je očistila svu prljavštinu. Ostale su samo rane, koje još zacjeljuju. U Vrliku se ponovno vratio život. Sjećam se plača staraca koji napuštaju domove predaka. Sjećam se izgubljenih pogleda djece koja su se privila na ramena svojih majki. Sjećam se hrabrih očeva što ponovno vratiše ljepotu u mojoj Vrlici. Sjećam se dana tuge, neizvjesnosti, ali i ponosa. Ostavit ćemo suncem obesjanu Vrliku i vodim vas onamo odakle smo počeli. Ovdje sam se rodila i ovdje me srce uvijek vuče. Ovdje su korijeni mojih predaka i moja ljubav prema njima ostaće nepromijenjena dovijeka. Dragi moj, bit ću tvoje pamćenje za buduće naraštaje. Bit ću ona koju psuješ i ona koju voliš. Bit ću tu kad god me se poželiš. Moje srce je veliko kao izvor na vrhu rijeke Cetine.
Lijepa planina, lijepa rijeka i lijepa zemlja nose sudbinu lijepe žene. U što god se obukla, sklad njezina tijela uvijek mami pogled. Lijepa je, siromašna i bogata. Lijepa je onda kada je mlada ili kada stari. Lijepa je kada se smije, kada je zabrinuta ili kada plače. Tragedija lijepih planina, lijepih rijeka, lijepih zemalja i lijepih žena je u njihovoj ljepoti. Njihove korake slijede neželjeni tragači. Žalosno je kada ružno odlučuje o sudbini lijepoga. Tužno je kada se sudbina planine, sudbina rijeke, zemlje ili žene nađe u nečistim mislima strasnih moćnika. Prije ili kasnije, uvijek iz niskih pobuda, prizemnici neupućeni u tajnu ljepote razore ljepotu ženama, zemljama, rijekama i planinama. Iako sam sada već stara, nisam izgubila ljepotu. Iako je vrijeme nanijelo bore, u meni kola svježa djevojačka krv. Dragi putniče, ti ćeš proći, a ja ću i dalje ostati tu za vjekove nove. Vaše kćeri su moje sestre, a sinovi braća. Voli vas diva, ona koja je rođena na vrhu rijeke Cetine. Voli vas vaša Vrlika.